Vili korijen. To je vili korijen. Evo, vili korijen koji danas liječi mnoge naše bolesti koje reklamiramo na svim ovim našim strukturama koje momentalno sad imamo u pitanje je bilo transportiranje, a sad naišli smo na jednog našeg pacijenta koji se godinama čovjek liječio i liječi se i u mnogo je uspeo recimo u tom liječenju, pa bi on htjelo recimo par riječi reći istinu o sebi kako ga taj gaves pomogao. Gaves i vilin konj, korijen stvarno pomaže. Izbjegao sam operaciju koja bi koštala i rekli su da prvi put nisu sigurni da li će mi to pomoći. To je to. No, a šta vam je gospodine liječio taj naš vili korijen i gaves? Koljeno. Koljeno. Šta ste imali na koljenu? Pa tela se natukla i bolilo je, nisam mogao stati. Znači, lumbargove bolesti? Na, tako je, na. Da. A kako se zovete gospodine? Dragutin Bregar. Evo, gospodin Dragutin Bretak, on je čovjek koji je godinama nije samo jedini, svi naši pacijenti logički bi se tako na nakav način liječili sa ovom našom reklamom. Reklama jeste u biti za liječenje. Dragi moji prijatelji, gosti ili pacijenti, pokušajte se vi samo liječiti pa pogledajte šta radi ovaj naš čudesna biljka. Lijepi pozdrav, doviđenja.